Štovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Do cilja, sportsku emisiju TV Dijadora iz Zadar. Danas, 25. svibnja, prisjećamo se legende velikana hrvatske, svjetske košarke, zadarske košarke Krešimira Ćosića. Danas se obilježava 25. obljetnica, 25 godina kako velikan Krešimir Ćosić nije više sa nama. Danas u studiju je Krešimir Butić, inicijator i voditelj Muzeja zadarske košarke. Gospodine Butiću, lijep pozdrav, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Robi, vama i svim gledateljima TV Dijadore. Ovaj je datum obilježavanja smrti Krešimira Ćosića. Iskoristili smo se kako bi se prisjetili našega Kreše, vašega imenjaka, a ujedno bi i najavili pokretanje Muzeja zadarske košarke, čiji ste vi inicijator i čiji ćete biti voditelj tog budućeg muzeja, u kojem će naš Krešo Ćosić uz ostale velikane zadarske košarke pronaći svoje mjesto. Evo, danas smo se, kažem, još jednom prisjetili, položeni su cvijeće, je položeno ispred spomenika Kreša Ćosića na sportskom centru Višnjik. Vi ste jedna generacija kao i ja, dosta puno mlađi. Neki su imali prilike od nas gledati, neki nisu. A gospodine Butiću, kakve su vaše prve asocijacije na Krešu Ćosića? Pa ovako, mogu krenuti odmah od starta samog rođenja. Ja sam se naravno rodio u Zadru, u starom kvartu Relja, koja je dala mnoge zadarske sportaše, između ostalih i košarkaše. Jeli? Praktični dim je dvorana Jazine i njeno pomoćno igralište je bilo moje dvorište. Obitelj koja je inficirana sportom, otac je tu cijeli svoj život u sportu, prenio je tu ljubav na brata, na mene. Znači, mojim rođenjem ja nisam imao, moje ime nije imalo pravo izbora ni po didu, ni po baki, ni stricu, ni ujcu. Samo su dva imena bila mogla doći. Znači, to je bio ili Pino ili Krešimir. Eto, ja sam dobio ime po Krešimiru Ćosiću. I eto, i onda vas je nekako sudbina spojila, vas i Krešu Ćosića, kroz ovaj projekt kojeg ste inicirali za budući taj muzej zadarske košarke. No međutim, vratimo se još u te neke vaše dane djetinjstva, u te slavne i nezaboravne dane povijesti zadarske košarke, koju je naravno uz Pina Đerđu i ostale igrače obilježio i Krešimir Ćosić. Tako je. Znači, ja sam non stop bio oko dvorane, ali ima jedan izuzetan trenutak, znači nakon te 86. koje je sve to kod mene digao na jednu entu potenciju, dolazeći non stop u dvoranu Jazine, ja sam mogao 1989. već na neki način uočiti tu karizmu Krešimira Ćosića, koliko je zaista taj čovjek, kao što se sad ispostavlja, bio ispred svoga vremena. On je tad s područja bivše Jugoslavije doveo niz mladih perspektivnih igrača, na primjer Kelečević, Ridl, Muni Žaba, naravno Dejan Bodiroga. I tu se moglo vidjeti da Krešo svojom karizmom, autoritetom, znanja, veze, je pored nekih drugih klubova koji su imali puno veću financijsku, odnosno što je jako bitno, političku moć naspram Zadra, ili Cibona, Partizan, Zvezda, Bosna, on ih je doveo u Zadar i imao je u planu jedan projekt, znači uz tad Stipu Šarliju, Arijana Komazeca, mlade zvijezda, nekih starih igrača, raditi na projektu Zadar prvaka Europe 1994. godine. Malo je, to je našim sugrađanima jako malo poznato. Malo poznato, da, ali to je istina. No, tad se dogodio i taj nesretni domovinski rat, odnosno ta agresija. Krešo Ćosić je imao jednu drugu zadaću, otišao je u diplomaciju u Sjedinjene Američke Države. Mnogo je radio, dao je veliki doprinos u priznanju neovisnosti Republike Hrvatske i onda se dogodila ta, nažalost, bolest. Da.
Da, znači od tog projekta, nažalost, radi tih niz nesretnih okolnosti, od najgora od svih je bila ta tragedija rata, znači našu domovinu je zadesila agresija, tako i Zadar. I od tog projekta, nažalost, nije bilo ništa. Krešo je otišao na jedne druge puno važnije parkete, puno važniju utakmicu je odigrao u diplomaciju u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je doprinuo priznanju ovoga Hrvatske. Tamo je bio i tu ga je zadesila ta nesretna bolest, ali preminuo je, nažalost, 1995. u Baltimoru. Jel? 47 godina, dosta mlad, mogao još dati puno. Tada su se navijači Zadara, Tornado, a i možemo reći tako kazati cijeli grad sa KK Zadarom organizirali i svom Kreši odali su veliku počast sa onom komemoracijom u dvorani Jezine. Samo moram još napomenuti, znači da za vrijeme njegove bolesti navijači Zadara su komunicirali non-stop sa Krešom, on je slao utješne poruke, sve će biti dobro, pobjedit ću ja i ovu bolest i to. Tako samo želim to reći da je uvijek veza navijača i Kreše uvijek bila ovoga. Da, nakon te tužne obavijesti koje smo dobili o smrti Krešimira Ćosića, navijači Zadra su odmah u suradnju, naravno, Košarkaškog kluba Zadar i grada Zadra organizirali komemoraciju koja se napravila u dvorani Jazine. I na njegovo posljednje ispraćaju na zagrebačkom groblju Mirogoj brojni štovatelji su došli, naravno i Zadrani, i tu su pripadnici Tornada bili u onoj počasnoj straži i tu ste čak vi isto u sklopu te grupe pripadnika Tornada bili ste na početku te povorke i ste nosili sliku, čini mi se, tako nešto? Da, znači već prvi, znači to je bio 1.6. je bio dan sprovoda, jedan navijački autobus je krenuo iz Zadra putem Zagreba i naši stari navijači su bili kao počasna straža uz Krešin udar, a tu cijelu tužnu povorku su isto predvodili zadarski navijači. Eto, moja malenkost je nosila sa gospodinom Vukošom, je nosila Krešinu sliku u dresu Zadra i bila je tu i plavo-bijela zastava sa crnim florom. Znači, na taj način smo, zadarski navijači su doslovno bili do kraja sa Krešom je. Evo, danas, dakle, 25 godina nakon njegove smrti, mnogi koji su rođeni mnogo, mnogo godina poslije Kreše, znaju ga kroz taj njegov lik i djelo. Vi često ističete da Krešo zauvijek živi u srcima i sjećanju zadarskih navijača. Tako, to mi je posebno drago. Znači, mladi navijači koji su rođeni debelo nakon njegove smrti i dalje frenetično skandiraju u dvorani Krešimira Ćosića ovoga njegovo ime, eto. Ali možda je da još jednu stvar naglasim, kad govorimo o navijačima, to sam dužan da rečem. Nakon sprovoda i nakon sve kako je to završeno, navijači su dali niz inicijativa i prijedloga koji ćete poslije biti svjedoci da su se ostvarili. Znači da se jedna od ulica Zadarske zove imenom Krešimira Ćosića, da se izradi spomenik Krešimiru Ćosiću, da se buduća ta dvorana nazove njegovim imenom i da se umirovi dres sa brojem 11. I išli smo čak i prema HTV-u da se izvadi iz arhiva određeni materijal, da se napravi jedan dokumentarni film koji je Slavko Cvitković zaista na jedan fenomenalan način i napravio. Čovjek ispred vremena, dokumentarni film Slavka Cvitkovića. Ima i nekoliko knjiga, publikacija, mislim i od Nevena Bertičevića. Fantastično od Nevena Bertičevića. Bila je promocija u Naboriku u hotelu. A velika je, dakle, bila uloga Kreše Ćosića i to je, dakle, uz Pina, velika veličina zadarske košarke. Čak sad i vi ste, kako ste krenuli sa muzejem, poticanjem da se ostvari taj muzej zadarske košarke, vjerojatno ste nailazili, kad ste tražili ove te eksponate za muzej, vjerojatno ste nailazili na mnoge njegove suvremenike, bivše suigrače koji su vam mogli dati i neke crtice i pojedinosti iz života koje nismo znali. O, Kreš, kako ne? Evo, pa znači, gdje god bih zvao, gdje god bi zvao bilo koji, znači ne govorim samo o Zadru ni o Hrvatskoj, nego mnogo šire. I samo na spomen Zadra i odnosno Krešimira Ćosića, tu onda nakon toga, znači nakon tog mog upita i spomena, vi jednostavno 10-15 minuta samo slušate.
samo slušate oduševljenje, reakcije tih ljudi oko Kreši, zaista ono, znači dosta se toga stvari ponavlja i puno tih stvari novih koje sam čuo, ali to je apsolutno sve pozitivno. Je li vam, gospodine Butić, upravo ta veličina Kreše, veličina recimo Pina Đerđe, ostalih igrača, onaj značaj zadarske košarke u globalu, što je bio taj jedan motiv koji vas je ponukao da krenete sa tom inicijativom Muzeja zadarske košarke? Pa ovako, motiv je vrlo jednostavan. Ja vam mogu čak odgovor dati sa protupitanjem. Vi mi recite, znači, Zadar, grad košarke, bogate povijesti, grad koji je dao dva igrača u Hall of Fame, ali Dino Rađa je igrao u Zadru, Krešo Ćosić je u igrače Zadra. 96. je li tako, Krešo Ćosić? Tako, 96. je primljen u Hall of Fame. Grad koji se diči kao grad košarke, grad koji cijeli svijet zna za slogan Bog je stvorio čovjeka, Zadar košarku. Evo, pa vi meni recite, da li takav klub, takve tradicije zaslužuje da ima takav jedan prostor? I to mnogo prije nego što ste vi došli na tu ideju. Apsolutno, već odavno, davno prije. Mnogi klubovi iz Hrvatske, mnogi klubovi sa područja bivše države, pa mnogi svjetski velikani i u nogometu i u košarci i ostalim sportovima imaju te svoje muzeje, svoje prostore u kojima se sjećaju te slavne prošlosti svojih klubova. I na koncu to oni jako dobro brendiraju i u turističke svrhe. Tako je. Što bi kod nas, pogotovo sad u ovo vrijeme dok nije bilo korone, mislimo da bi Muzej zadarske košarke, da bi to bio jedan od najposjećenijih... Ovako, znači, moj cilj svega toga da se brendira zadarska košarka. Znači, da na takav način s ovim prostorom da se opet na neki način Zadar stavi na košarkašku kartu Europe, već dugo vremena i budemo realni i nismo na baš poznati. Tako da je vratimo na košarkašku kartu Europe. Naprimjer, kad se dolazi u naš grad ili sa strane aerodroma ili možda u luku Gaženice, da se dočeka jedan ogroman plakat, nebitno je li to Krešo, Pino, ali to je cijela košarkaška ekipa, da tu piše dobrodošli u grad košarke. To mi je bitno. Kad ste krenuli? Kad ste započeli? Krenuo sam 2015. godine, znači obitavajući novu dvoranu Krešimira Ćosića. Puno se danas, a nisu malo slušao po vijestima, pa se kaže dvorana Višnjik, to je športski centar Višnjik, dvorana se zove po Krešimiru Ćosiću, nije Višnjik, nije peka, nego dvorana Krešimira Ćosića. Znači obitavajući tu dvoranu, jednostavno tu i nema jednog traga da tu nastupa košarkaški klub Zadar. Nema jedne slike. I ja sam, znači, to je jedan od motiva i najavio se kod, tad isto bio gospodin Denis Karlović, najavio se kod njega na razgovor i dao mu taj prijedlog, znači 2015. godine. S njim sam popričao i on je, na što sam mu zahvalan, zaista i prihvatio taj prijedlog. Vjerojatno čovjek isto cijeli svoj život bio vrhunski sportaš, tako da je i razumio vjerojatno iz te perspektive tu stvar. Inače, to je bila 2015. godina. Tad ste to započeli samoinicijativno i tad ste krenuli u jedan rudarski mukotrpan posao. Krenuli ste u potragu za eksponatima i sad ćemo, Krešo, nakon tih 5 godina doći do ovih današnjih dana. 5 godina je prošlo, možete reći kako imate jedan od najznačajnijih eksponata za taj muzej, a to je upravo ovaj dres ovdje kojega mi imamo u studiju, kojega ste nam vi donijeli, a to je dres Krešimira Ćosića, košarkaškog kluba Zadar iz 1974. godine, kojega ste nakon brojnih pokušaja uspjeli pronaći u Sjedinjenim Američkim Državama. Ne. Ovo nije Sjedinjenih Američkih Država, to sam dobio s područja grada Zadra. Sjedinjenih Američkih Država, to je nešto bilo krivo i malo bilo napisano. Sjedinjenih Američkih Država sam dobio neke druge krešne stvari. Od gospodina Fatovića neke zaista ono strašne ono isto stvari koje imaju težinu, isto krešni dres. Tako da, ajde, da budem odred. Ovo što je sad ovdje kod nas u studiju?
to sam dobio ovdje u gradu Zadru. A točno ovo je sam, iz 1973. Gospodin Fatović mi je dao znači, svoj krešin dres Kugarsa. Kugarsa. A ovo je, sam dobio ovdje u gradu Zadru. Znači, ovo je original dres 1973. godina. To su oni dresovi što ih je Krešo donio iz Amerike. Da, jer on je bio... Znači, dresovi su s krešine strane doneseni iz Amerike i oni su, već smo onda bili avangarda u cijeloj jugoslavenskoj košarci što se tiče same opreme, ali, da, igre i opreme. Evo ovdje smo, dakle, ovdje je taj dres, dakle imamo gornji, donji dio, imamo i ovaj pehar ovdje, Zadar osvajač kupa 1974. I ovdje su te... Zadar osvajač kupa 1970. Jel? I taj kup trofej je specifičan. Tako je. Znači, ovdje imamo stvari koje su sve vezane na neki način, mislim, direktno i na neki način uz Krešimira Ćosića, direktno njegov dres, njegove patike. A pehar, znači, to je jedini kup smo osvojili u Jugoslaviji, to je bilo te 1970. godine, kojem se niko nije nadao, ponajmanje Splićani, koji su organizirali i nešto slično kao i u Zagrebu 86. kada je već bila spremljena fešta, tako je isto u Splitu bila spremljena fešta, sve. Međutim, njima se dogodila nesreća, nama sreća, što je Krešo došao iz Amerike i nikom se to nije nadao, pojavio se u Splitu u dvorani i jednostavno se skinuo i tu utakmicu odigrao i kup donio u Zadar. Dakle, tražeći te brojne eksponate za Muzej Zadarske košarke, čuli smo, kontaktirali se gospodina Fatovića o Sjedinjenim Američkim Državama, rekli ste da ste ostvarili mnogo kontakata, mnogo telefonskih poziva na gotovo na svim kontinentima ovoga svijeta. Apsolutno. Mislim, osim Afrika, da nema ovoga kontinenta gdje nisam ja ostvario neki kontakt, odnosno suradnju. Znači, kontakt skoro po cijelom svijetu, a suradnju sa stvarno nekim velikim klubovima. Nekako najuže surađujem s ljudima oko Juventuda, Juventud Badalona. Imamo suradnju, tu mogu zahvaliti košarkaškom klubu Zadar, suradnju sa Real Madridom. Da ne govorim, tu su nam dosta naši bivši igrači pomogli mi oko veze sa talijanskim klubovima, Vareze, Milano, Bolonja. Evo čak imamo, kontaktiram jedan češki klub, Tartans, koji im je Zadar igrao 1956. i sam ja našao jedan dokument da je ta utakmica sa njihove češke strane snimana. I sad radim u tom pravcu, ako postoji taj snimak, da nas se dobavi. Rekli ste da vam je teško sad reći koji vam je eksponat najdraži, koji vam je nekako prirastao srcu, do kojega ste najteže došli. A koji je najstariji eksponat koji će biti izložen u Muzeju Zadarske košarke? Znači, to su stvari iz 1950. godina. Da, u pravu se, teško mi je reći. Niti želim ulaziti, to mi je malo zamka pitanja, ne želim se igrati jednostavno sa emocijama. Svaki ovaj eksponat ima svoju povijest, svoju emociju. Pa tako i možemo možda, ajmo reći, na neki način kategorizirati, pa možemo staviti po starosti. To su, da, iz 1900 jedni pehari, pokali iz 1952. dres iz 1959. To je nešto najstarije što imamo, da je nešto opipljivo. Ne govorimo o dokumentima koje imamo i od prije. I sad kažete, imate recimo neki dres iz 1959. godine. Vjerovatno ste to pronašli u nekim privatnim arhivama, u privatnim kolekcijama. Da. Kako su ljudi reagirali kad ste vi došli kod njih i rekli, ja sam Krešimir Butić iz budućeg Muzeja Zadarske košarke, meni bi nešto trebalo. Da. Kako su ljudi reagirali na to? Da. Znači, u startu to mi je dosta otežalo moj taj neću ga nazvati posao, tu moju želju. Dosta po preporukama, dosta zahvaljujući vama, medijima koji su zaista prepoznali u ovom nešto iskreno, nešto pošteno, nešto za opće dobro. Tu smo mi dosta mediji pomogli, jer na početku cijele te priče, tko sam ja, kucam na vrata i sad od nekoga tražim nešto što je čuvano 50 godina. Teško se od toga odvojiti. I tako da taj posao meni dosta su mi pomogle preporuke ljudi, vi mediji, jer taj posao bio dosta, možemo ga nazvati detektivski. To je stvarno iscrpljujuće. Ja dok dođem do određene osobe koju možda nešto ima, ja se istrošim po mjesec, dva dana da bi došao kod osobe i onda su dva pitanja
moguća ili da ili ne. Jednako, dosta često je bilo da, dosta često je bilo ne, ali oba dva jednostavno razumijem odgovora. Naše sugrađane, a i mnogo šire, zanimati će gdje bi budući muzej trebao biti smješten i kad ćemo ga moći posjetiti. Znači ovako, imamo obećanja od strane znači športskog centra Višnjik u sklopu kojeg je taj cijeli projekt, da bi to kroz godinu dana trebalo biti izgrađeno. Znači to je prostor, nazvano je, znači on je zvan stara menza, tako ga većina Zadrana zna. To je onaj prostor iza spomenika Krešimira Ćosića. Znači kroz godinu dana on bi trebao biti realiziran. Da li postoji neki projekt kako će sam muzej izgledati? Već je projekt izrađen, bio je čak i mislim da je u medijima je bio i izložen. Tu je dosta i sa financijama ušao turist hotel. Moram naglasiti, to neće biti samo prostor muzeja, tu će biti drugi neki sadržaj, restoran i prostorije kluba, što isto dobro. Tako, ali ono što sam ja imao vidjeti, to je stvarno jedno reprezentativno izdanje, da to će biti stvarno na jednom visokom nivou. Rekli ste da ste tražeći došli do tih ljudi iz Češke, taj klub Tatran, da oni imaju taj videozapis. Biti će tu i videozapisa gdje će se moći gledati video projekcije starih utakmica. Naravno, moći će se čuti i navijačke pjesme da. Zadarskih navijača koje su od uvijek bile poznate, sinonim za KK Zadar, jer ta je sprega između navijača i parketa od uvijek bila velika. Evo sad ste nedavno tražeći vjerovatno sve te stvari koje će biti izložene u muzeju. Došli ste i do jedne pjesme koja se malo u posljednje vrijeme izvodi i rekli ste da se nekako oživjeli, sad će se zavrtiti kroz zadarske bendove. Zadar je najbolji, Zadar je slavan. Evo, znači, samo prije toga odgovora dopustite da samo tu još jednu stvar rečem. U tom prostoru će biti jednako prezentirani i znači naši bivši košarkaši, dužnosnici, jednako tako i navijači. Zadar je uvijek bio poznat po toj sinergiji parketa i tribina, tako da će i navijači imati svoj prostor i na takav način ćemo biti originalni. Dapače, ja gledam te neke muzeje Real Madrida određene, ali ne želim biti preslika ničija, nego da budemo originalni kao što smo uvijek bili originalni i mi bili smo neko koji je kopirao nas. Ali što se tiče pjesme, da, to je isto jedna s moje strane je krenula inicijativa da se ta pjesma spasi od zaborava. Pjesma se, da me ne bi ko krivo shvatio, ali da ne, Bože sačuva, ne kritizira nikoga, pjesma se i pjeva i dalje, ali to su jedan, dva stiha. A ja pričajući sa starijim ljudima, evo na početku razgovora sam spomenuo svoga oca koji je pratio sve te utakmice. Ta pjesma ima svojih sigurno desetak stihova koji malo tko zna i jednostavno to mi je došlo, ajmo te stihove spasiti od zaborava i krenula je tako inicijativa prema zadarskim pjevačima da se ta pjesma otpjeva u cijelosti. Gospodine Butiću, mi smo došli do kraja naše emisije. Evo vidite kako je to brzo prošlo. Možda ste nešto smo i zaboravili, možda smo nešto i preskočili. Rekli ste mi kad dođemo do kraja da samo zamolimo gledatelje, ovi koji gledaju našu emisiju, pa mogu nekome prenijeti, ako negdje imaju nešto što bi moglo biti korisno za izložiti u Muzeju zadarske košarke, neka vam se jave. Da, mogu na moj broj mobitela se meni javiti. Ako će, ili vas potražiti na Višnjiku, je? Tako, ili postoji Facebook stranica Muzej zadarske košarke u sportskoj dvorani, znači Krešimir Ćosića, apsolutno svakodnevno sam tamo se mene uvijek može naći. Je. Gospodine Butiću, bilo je toga još mnogo koliko imam u glavi. Pazite, to je 6 godina rada, koliko ja još imam toga za reći i zahvale sve, ali jednostavno eto tako. Rekli ste da radite na dokumentu zadarske košarke koji ima preko 1000 stranica do sada, a došli ste do 72. godine. Eto, to je jedna važna stvar, zaista jedna važna stvar, jedan dokument, jedna kronika košarkaškog kluba Zadar, gdje je od 1928. da sad zaključno sa 2020. vadim apsolutno sve, znači zahvaljujući znanstvenoj knjižnici, apsolutno sve materijale vezane uz košarkaški klub Zadar. Ja i jedan mladi gospodin Pulja radimo na tom projektu. Stali smo na 72. nažalost radi ove korone, ali sve sad ćemo krenuti dalje. Nadamo se da vas je korona
samo kratko zaustavila u vašem poslu. Budite uporni, budite ustrajni u onome što ste naumili sve to prikupiti za Muzej zadarske košarke. Hvala vam, gospodine Butiću, što ste se prisjetili velikana zadarske, hrvatske i svjetske košarke Kreša Ćosića, naime na njegovih danas 25 godina otkako Krešo više nije s nama. Hvala vam puno. Hvala vama. Štovani gledatelji, vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav.